Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Pressing. Ja sam Ilija Jandrić. Ovaj zanimljiv politički tjedan u Hrvatskoj dobili smo službeno petog predsjednika Zorana Milanovića. Inauguracija je bila skromnija nego prethodnih godina. Josipa Lisac, koja je izvela himnu na toj inauguraciji, zaradila je i kaznenu prijavu jer jedan čovjek tamo iz Opatije smatra da je time naštetila zapravo ugledu države, da je penetrirala, kako je napisao u himnu. A glavni državni odvjetnik otkrio da je mason i zbog toga je morao podnijeti ostavku. Večeras doznajemo i da još ima poznatih masona, pa i među političarima, ali ne znamo tko su. A istodobno traje bitka u HDZ, unutarstranačka bitka za novo čelništvo. Skupljaju se potpisi, pa se sami HDZ-ovci žale da je teško skupiti potreban broj potpisa, da na listama članova zapravo ima i mrtvih i onih koji su iselili, i tako da osnivaju i stranačku udrugu za nadgledanje glasanja, ali ne gong kao u zemlji, nego hong. Dakle, zanimljiv tjedan u Hrvatskoj, o tome u nastavku sa piscem i novinarom Antom Tomićem. Dobrodošli. Dobar večer. Krenimo od glavnog državnog odvjetnika, uistinu. Evo i svjetski mediji prenose od Guardiana do Deutsche Wellea, dakle da je hrvatski glavni državni odvjetnik podnio ostavku nakon što je priznao da je mason. Kakav je vaš komentar cijelog tog slučaja? Pa mislim, ja nemam ništa protiv da je otišao taj Jelenić, zato me on nije impresionirao svojim radom. Nemam ni nekav stav o masonima. Iskreno, ja nisam tako uznemiren ovaj činjenicom da je neko mason, neko to... Ne vjerujem u teorije zavjere, ne vjerujem u nekva tajna mistična društva koja vladaju svijetom. Svi mi je to onako malo kao da čitam James Bonda otprilike. Ili Austin Powersa, možda bolje, onako, to mi je ovako više humoristički predložak. Meni samo nije jasno kako se to dogodilo sad. Zašto je sad morao otići čovjek koji je bio mason? Mislim, u ovoj zemlji je i prije bilo masona. Mislim, masonske su lože obnovljene prije 25 godina. Ja bih podsjetio na činjenicu da je jednom u Tuđmanovo vrijeme mason javno bio Nenad Porges, ministar u vladi Zlatka Mateše. Tadašnji ministar gospodarstva. Tadašnji ministar gospodarstva. Zašto je Franjo Tuđman, mislim, Franjo Tuđman je morao znati činjenicu da je on mason. Njemu to nije smetalo. Ako se mi danas pozivamo na, ako se, mislim, ja se ne pozivam, nego se HDZ poziva na Tuđmanovu baštinu, ako tad Franji Tuđmanu to nije smetalo, ja ne znam zašto to nama danas smeta. Kažete, ne brinu vas toliko masoni jer ne vjerujete u teorije zavjere tajna društva, ali ono što je specifičnost masona da su kroz stoljeća zadržali tu neku tajnost, a u Hrvatskoj se javno sad svađaju, prepucavaju. Pitanje je, mogu li masoni uopće u Hrvatskoj opstati? Da. Mi uništimo sve, pa i tajna društva, čini se. Da. Pa, mislim, ja iskreno znam nekolicinu masona. Glumac, recimo Miki Manojlović, je igrao u filmu, tako da sam ja pisao scenarij. Da, on to isto javno o tome govorio. Moj poslodavac je bio mason. Mislite na gospodina Hanžekovića? Da, mislim na pokojnog Marijana Hanžekovića. Ja se... Ja ne vidim zbilja čemu povika oko toga. No, rekli ste da vam je čudno zašto sad, ali kako komentirate cijelu ovu priču? Naime, to je javnost dospjelo nakon podjele u tom velikom orijentu Hrvatske i kad je bivši novinar Jutarnjeg lista trebao složiti očito glasnih časopis o toj loži, pa je fotografiju stupio portalu i novini 7 dnevno i oni su navodno pokušali iznuditi Gabrića, ucijenjujući ga s time. Kako gledate na cijelu tu priču? Na kraju to jest predmet istrage državnog odvjetništva. Pa ja ne znam što je tu istina. I nekako se, nekom mi se čini da nemam previše informacije da bi sudio o tome. Pustit ćemo onda državnom odvjetništvu i novom. Koliko to bio. Da, istraže to. Idemo na druge teme. Dakle, peti hrvatski predsjednik Zoran Milanović prisegnuo. Skromna inauguracija. Vaš komentar? Pa meni se svidjela inauguracija. Sviđa mi se kako je to bilo skromno u izvedbi, u namjeri, u svakom smislu. Mislim da je predsjednik imao jako dobar govor.
Što vam se najviše svidjelo u tom govoru? Najviše mi se svidjela rečenica kad je kazao da se treba prestati sa tom praksom propitivanja tuđog patriotizma. Naime, svaki politički argument vrlo često završi kao je li on dovoljno dobar Hrvat. Ja mislim da je to jedna dosta, odvratna pojava u posljednjih 30 godina. Ja mislim da je to nešto što najviše truje neku političku atmosferu ovdje. To propitivanje tuđeg patriotizma. Na koga je tu mislio? Možete li pretpostaviti? Možda na iste one koji su u šatoru prosvjedovali protiv njega? Pa ja mislim da da. Ja mislim da je to uopće onako ona desničarska navika da vam neko kaže da on mrzi sve što je Hrvatsko. Ili kad Petar Škorić kaže za Maju Sever, ona mrzi sve što je Hrvatsko. Mislim, to je nešto dosta odvratno. Mislim, to da neki ljudi se uzimaju kao mjera patriotizma i propituju tuđi patriotizam, tuđe domoljublje. Pa vam, šta znam, ili neka, i to obično bude, ili Petar Škorić, ili Tomislav Karamarko, ili Zlatko Hasanbegović, ili Željko Glasnović, ili Željka Markić. Uvijek ti neki desničari vas optužuju za manjak patriotizma ili da vi mrzite domovinu i svoj narod. I onda pritom se čak neki ljudi koji su dokazano domoljubi, ti neki ljudi koji su dokazano moralno ispravni, koji su mislim da je na to vrijedilo upozoriti. I ta stvar mi se kod Milanovića zapravo najviše dopala. Vama često isto to govore, da niste dobar Hrvat, da niste pravi Hrvat, da ste Jugoslaven. Kako doživljavate te optužbe? Pa znate šta, kad gledate ko vas tako proziva, Glasnović, Hasanbegović, Željka Markić, Karamarko, Josip Đakić ili sin Josipa Đakića ili Stevo Culej, i onda kad vidite da ti ljudi se uzimaju za mjeru hrvatstva, ja se pomislite, ako su oni to što je Hrvatska, onda ja zbilja mrzim to što je Hrvatska, sve što je Hrvatska. Jer to naprosto, to nasilje nad mišljenjem, to kako Hrvatska mora biti, to da će oni definirati što je i odlučivati ko je ispravan, na ko je izdajica, je onako stvara jednu jako lošu diktatorsku atmosferu i od Hrvatske čini jednu onako dosta tjeskobnu i lošu zemlju. Kakva je Hrvatska po vašoj mjeri, Hrvatska za koju se borite? Jer rekli ste zapravo da ste vi uvijek na strani slabijih. Da. Pa ja, moje mišljenje je uvijek manjinsko mišljenje. Ja se uvijek trudim Je li to uistinu tako vaše mišljenje ili vas tjera jednostavno neki nagon da budete na strani manjinskog mišljenja, možda i ne dijeleći to mišljenje, nego čisto da zaštitite pravo na tih manjina na svoje mišljenje? Pa ja mislim da je naprosto, da je to dobar, mislim, meni se to čini da je to ispravan moralni instinkt, onako stati na stranu manjine. Mislim, zašto bi ja stao na stranu većine? Mislim, ono što mi se čini plemenito i viteški je biti na strani slabijega. Mislim, nekve nacionalne manjine, nekve seksualne manjine, nekih ljudi čiji se glas ne čuje. Nekih ljudi koji su obespravljeni, koji su slabi. To je naprosto nekakav, ako hoćete, i kršćanski stav. Puno je više nego o govoru novog predsjednika komentirala se izvedba himne. Ja. Josipa Lisac je to na svoj jedinstven način izvela, podijelila je javnost, a evo zaradila i kaznenu prijavu. Danas se oglasilo i Hrvatska glazbena unija i Croatia Records stali su obranu Josipe Lisac, ocijenili su da ovo potpuno nepoštivanje umjetničke slobode i kreacije glazbenice čiji stil obožavaju sve generacije i video je kao jednu od najvećih legendi domaće glazbene scene. Kako
vi gledate, ne ulazim sad u ukus, jel se vama svidjela ili ne ta himna, nego na činjenicu da je netko podnio kaznenu prijavu optuživši je da je unakazila, penetrirala u hrvatsku nacionalnu himnu. Pa za početak ja bih rekao da mi se ta, izvedba jako svidjela. Ja moram reći da ja nisam obožavatelj Josipe Lisac, ali mislim da je, meni se prekrasno zvučalo. I taj klavir, taj jazz pianist, mislim da je to bilo, da je to bila jedna osjećajna i nadahnuta interpretacija državne himne. I silno mi se dopalo i mislim da je jako dobro odgovarala u tom trenutku. U toj maloj inauguraciji, u toj skromnoj priredbi kakvu je Milanović želio napraviti, nekako mi se činilo da je takva izvedba, ta onako vrlo oskudna u aranžmanu, bez onih timpana, bez flauta, bez fagota, bez svega toga, bez one pompoznosti koju himna obično ima, to da je ona odlučila otpjevati tu pjesmu, tu himnu kao ljubavnu pjesmu, jer to, mislim, lijepa naša je ljubavna pjesma. I ona je to otpjevala onako intimistički i osjećajno kao neku ljubavnu pjesmu. Meni je to u ideji bilo prelijepo. Ali čak i da to meni nije tako dobro. Prozivati nekoga zbog umjetničke slobode, mislim da interpretira neku pjesmu na ovaj ili onaj način, je naprosto skandalozno. Mislim, i na posljedku nisam se začudio kad sam vidio da je taj čovjek umiješan u neku prevaru. Vidio sam malo prije nekav naslov da je ima nekakvu... Dobro, svatko može podnijeti kaznenu prijavu, pitanje hoće li biti prihvaćena, ali ovo je uistinu jedinstven slučaj. Da, nije me začudilo kako je tu uvijek isti tip ljudi se javlja, ti neki veliki Hrvati od prije poznati policiji. Ovi od kojima ste i malo prije govorili, slični. Nije bilo predstavnika vjerskih zajednica. Kako to komentirate? Oni tvrde da čak im to i ne smeta, ali kažu iz Katoličke crkve, pitanje je sad hoćemo li mi baš na sve naše svečanosti zvati predsjednika države. Ne znam šta bi mislio o tome. Ne znam zbilja. Nije vam to problem. Bivša predsjednica odlučila je pravo da koristi ured bivše predsjednice. Izgleda da će napokon dobiti rezidenciju u Visokoj, barem nekih stotinja kvadrata, kako se piše. Što mislite o toj odluci, o tome da će ona ostati tu, kako je rekla, raditi na brendiranju Hrvatske? Pa gledajte, ja moram reći ovako osobno, ja nisam baš jako marljiva osoba i ja usrdno podržavam svaki nerad. I to da je, to da imamo ured bivše predsjednice je meni divno. To, mislim, ja bih isto tako volio biti bivši predsjednik. Ja ne bih uopće želio biti predsjednik, ja bih odmah želio biti bivši predsjednik, ako može. A dobro, neće ona imati tajnicu i ne znam, vozača, da, valjda. Da. Mislim, mi objektivno, mislim, ne trebamo baš ni predsjednika. Ova zemlja bi se dosta dobro snašla i bez predsjednika. A to koliko nam ne treba bivši predsjednik ili bivša predsjednica, to je naprosto, ali kažem. Ali evo, neki kažu ona će možda pokušati stvoriti nekakvu paralelnu instituciju pa parirati predsjedniku Milanoviću sa svojim aktivnostima. Očekujete li tu nastavak na neki način te konkurentnosti između njih dvoje, političke bitke, da se ona možda često javlja priopćenjima, izjavama, da ga kritizira? Ali ja mislim da ne očekujem ništa tako. Mislim, koga briga bivša predsjednik? A kako može brendirati Hrvatsko, mislim, ovo što je najavila? I Stipe Mesić je bio bivši predsjednik. Imao je ured. Da, imao je ured i zapravo šta smo čuli od tog ureda? Mislim, da. Mislim, ponovo, ja ali najava usredno, da će Kolinda Grabar-Kitarović raditi na brendiranju Hrvatske. Kako to doživljavate? Što bi to moglo značiti u njezinom smislu? Ne znam. Nešto kao turistička zajednica. Mogla bi, ne znam, zaposliti u turističkoj zajednici možda ili...
Biće zanimljivo. Traje prikupljanje potpisa u HDZ-u za unutarstranačke izbore i evo žali se kandidat za zamjenika predsjednik Ivan Penava da je teško skupiti potpise, da nije baš da ima 211 tisuća članova koliko oni imaju u evidenciji, da na tim popisima ima i mrtvih i iseljenih. I evo danas se osniva i HONG, nije GONG nego HONG, HDZ-ova, dakle organizacija za nadgledanje glasanja unutar stranke. Kako gledate na sve to? Mislim, nekad su ti birački popisi išli u prilog HDZ-a, pa znamo da je bilo i primjera da mrtvi glasaju, sad u stranci im je to problem. Danas sam vidio tu vijest, čuo sam da i kandidat za predsjednika ima Miro Kovač. Da, Milan Kovač ima problem sa prikupljanjem potpisa. I zapravo to mene ne čudi. Mislim, oni su... HDZ-ovci su po prirodi su uvijek bili jako bojažljivi ljudi. Oni se neće jako lako okrenuti prema čovjeka koji je u ovom trenutku na vlasti. HDZ-ovci su vam prilike kao oni, kao u onom seljaku, kad seljak kaže, pita ga, negdje neki opozicijski političar pitao seljaka, pa zašto nisi glasao za mene? A seljak kaže, pa ja ću glasati za tebe kad dođeš na vlast. Otprilike, ja mislim da je to i mentalitet u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. On će glasati za onoga koji je na vlasti. I zapravo, on mora baš, ja mislim, biti u jako oslabljen da bi... Bez obzira što evo HDZ izgubio predsjedničke izbore, nije dobro prošao na europskim izborima, optužuju dakle ta unutarstranačka oporba Plenkovića da je otišao previše u centar. Ma ja ne mislim da je Plenković nigdje posebno otišao ili odveo stranku ili bilo šta. Ali kako mi se čini, a ja nisam dobar prognozer, ali moje mišljenje je da ćemo za novog predsjednika HDZ-a pričekati ipak nakon idućih parlamentarnih izbora. Ovih sad ili još za 4 godine? Ne, ovih koji će biti, da. Pa dobro, ako Plenković osvoji te izbore, mogao bi duže biti, no kažete, ne mislite da on nigdje otišao. Zašto ga onda optužuju da je skrenuo u centar? Je li on normalizirao HDZ? On tvrdi HDZ neće biti krajnja desnica, ali govori da su shvatili poruku glasača Miroslava Škore. Kako su to poruku shvatili onda? Pa ja ne vidim gdje je on to skrenuo Uljevo, kako ga optužuju. Uljevo. Mislim, ja sam pa zbog koalicije s HNS-om i Pupovcem. Da. Pa znam, ali koje je on ustupke napravio HNS-u ili Pupovcu? Šta je on to svjetonazorski pomakao? Mislim, ja ne znam jednu stvar za koju bih rekao da to nije, da to, mislim, HDZ je bio koješta, ko što HDZ je u povijesti išao lijevo i desno. Mislim, recimo Sanaderov HDZ je nesumljivo lijeviji od ovoga današnjega. A ne vidim da bi, šta znam, da bi Andrej Plenković mogao napraviti neku onako hrabru gestu ko što je Ivo Sanader na početku svog mandata kad je došao čestitati pravoslavni Božić i rekao Hristos se rodi. Mislim... Pa možda baš zato što je Sanader puno čvršće vladao HDZ-om. Mislim, Andrej Plenković nije učinio ništa da se ozbiljnije zamjeri toj desnici. Mislim, ali svejedno ga desnica ne voli. Da. To je problem. Mislim, desnica... problem je zapravo da se na desnici niko nikoga ne voli. Mislim, objektivno. Mislim, oni se svi mrze. Esin, Hasanbegović, oni se stalno oko nečega svađaju i razjedinjuju. Oni se nikad ne mogu, mislim, to da... Mislite da će ih Škoro sad uspjeti ujediniti i održati? Naravno da neće. Mislim, to da na desnici se ne vole, pa naravno, dobar dan, mislim, oni se stalno zbog nečega mrze i svađaju. I izgovaraju strašne stvari jedni o drugima.
Mislim, pogledajte, mislim, nijedna pravaška stranka nije opstala duže od mjesec dana. Mislim, nakon mjesec dana su bile ono tri. Tako da... Vidjet ćemo, izbori su pa možda za pola godine ili koji mjesec više. Kratak predah ćemo napraviti, poštovani gledatelji reklame. Brzo se vraćamo natrag. Gost Pressinga je Ante Tomić. Večerašnji gost je pisac, novinar, scenarist, kolumnist Ante Tomić. Nastavljamo s aktualnostima. Možemo li malo o vašem kraju, o Dalmatinskoj Zagori, konkretno o Imotskoj krajini? Evo, kako vi gledate na ovu aferu načelnice Lovreća? Nadam se da sam dobro naglasio jer sam imao prigovore. Anite Nosić, da je kupila povlaštenim kreditom, dakle, stan od APN-a u Zagrebu, pa je promijenila prebivalište, čime automatski više nije mogla biti načelnica Lovreća, pa se ponovo prijavila. Sve skupa, ona misli da ništa nije kriva. Vidimo i žitelji te male općine je dosta podržavaju, misle da je netko smješta, da je to sve stvar bitke za vlast u HDZ-u. Pa ja ne znam, to bi lako moglo biti jedno i drugo. Mislim, to bi lako moglo i biti da se to pojavilo u doba nekve žestoke bitke između različitih osoba i klanova u HDZ-u i da je to razlog zašto ta afera se pojavila u ovom trenutku. Ali s druge strane, mislim, imamo taj kraj, to je moj zavičaj, taj Imotski kraj, to je kraj u kojem sam Vas baš ne štite tamo tako kao ovu gospođu Nosić ili kao što su oni susjedi ili rođaci ministra Kujundžića napali novinarku Slobodne Dalmacije pa ne, nisu dali da izađe za automobila? Ja nisam tako omiljen i nemam tako puno zaštitnika. Spalili su i krnju s vašim likom ili vašim selu. Da. Pa kako komentirate ovu solidarnost prema, evo, u ovom slučaju, članovima HDZ-a? Pa, ovdje uvijek je taj, to je jedan hajdučki mentalitet kojim se zapravo nema problem sa kršenjem zakona. Koliko god se oni zaklinju u državu, oni zapravo imaju jedno duboko nepovjerenje i često i odbojnost prema državi, prema zakonima, prema... Mislim, To je jedan... Hoćete reći da se nije ništa promijenilo još od prosjaka i sinova? Da? Ne. Mislim, to je jedan mentalitet koji mene istovremeno i izbezumljuje i prema kojem ono osjećam onako snažnu odbojnost, a istovremeno to je ipak moj kraj. Ja osjećam neku ljubav i nježnost prema tom kraju. Imate podvojene osjećaje. Da, imam vrlo podvojene osjećaje, ali ja mislim da je to potpuno normalno imati tako kont. Mislim, to je uvijek jedan onako odmetnički i pobunjenički kraj. To je blizu granice, pa to bio i švercerski kraj. I tako da, ja sam... I u toj tradiciji pripada i to kršenje zakona ove načelnice općine i u toj tradiciji je to odobravanje tog sela kako je ona potpuno ispravna. Čak se spominjalo da se molilo za nju na misiji da će skupiti donacije, ali dobro, ne znamo što je sve to točno, ali evo. Htio sam vaš komentar, kažem, jer je to baš vaš zavičaj. A i vi ste na neki način odmetnik, ali odmetnik od svog zavičaja. Tamo ste manjina, možemo reći, po svojim stajalištima. Ako ste rekli da koliko imate odbojnost, imate i ljubav prema tom mentalitetu. Ma, to je uvijek... Ali inspiracija vam. Da. Naravno. Mislim, ja sam odrastao tamo i u... Moje, ja mislim, najuspjelije priče se događaju u tom kraju i, mislim, neki romani koje sam napisao,
Neuspješni su bili oni koji su se događali u tom kraju, u tom jeziku, u tom pejzažu, u tom tvrdom, krševitom, među tim tvrdim ljudima. Ali imali ispod te tvrdoće zapravo skrivali se meko srce. Jednom ste rekli da mnogi ovako ljudi koji su sirovi, nacionalisti, kad ih bolje upoznate, kad počnu otvarati se, razgovarati, vidite, kako ste rekli, da bi mogli biti sasvim dobri. Da, da. Ali to se, nažalost, prerijetko vidi. Da. Jedan od napada, dakle imate ih više, imate puno tužbi. Da, da. Kažem, u vašem rodnom selu su spalili zafašnik ili karneval Krnju s vašim likom. Ali onaj napad Kanton Fekalija u Splitu, mislim, ono je nešto nevjerojatno što se ikome dogodilo, nezapamćeno i prije i poslije. Kakav je osjećaj bio u tom trenutku? Kako ste se osjećali poniženo? Je li vam došlo da jednostavno ostavite sve? Ne. Ovo je bilo užasno, naravno. Bilo je užasavajuće. Ja se nisam... Kad se to dogodilo, ja sam otišao kući, skinuo tu odjeću i bacio je i otuširao se, presfukao i nakon pola sata sam pio kavu na istom tom mjestu. Zato jer da sam ja ostavio sve, da sam i poželio ostaviti sve, ja bi učinio upravo ono što je napadač, taj anonimni napadač želio da ja napravim. Ja nisam želio biti žrtva. Ja mrzim biti žrtva. Ja se želim boriti. Ja želim nastaviti raditi svoj posao. Meni je strašno kad nešto suspendira svoj život i ne izlaziti iz kuće. Ili, šta znam, jednom se dogodio, jednom su me napali pa me Marijan Hanžeković je ponudio da imam tjelesnu zaštitu. Mislim, što sam ja istog trenutka odbio, ja ne želim promijeniti svoj život, ja ne želim ono živjeti nekav život pod policijskom... Želim nastaviti normalno raditi. Mislim, kažete, za pola sata ste bili na rivi ponovno, na pijaci je to bilo. Osjećate li strah ipak? Mislim, kad vam netko nešto dobacuje, kad vam prijeti, a ovo je bio konkretan napad. Pa, znate šta? Meni stalno dovikuju na ulici, sad sam prođem preko pazara pa mi nešto viču. Ovo će vam sad zvučat čudno, ali ako prođe nekoliko dana da mi ništa ne viču, ja se malo zabrinem. Ozbiljno. Što, da su vas zaboravili? Da. Jer znate šta, mislim, ja jednako ko što odobravanje ljudi, ispravnih ljudi, mi znači, toliko ja niti ne želim ja se ne želim svidjeti svima. Ti ljudi koji me ne vole. Pa meni je drago da oni mene ne vole. Meni je to u redu. Znate to, kome se obraćate, to želite reći. Imate svoju publiku. Da. Ja se želim obraćati nekim ispravnim ljudima. Ja se želim obraćati ljudima, ljudima govoriti, znate, u ovom strašnom vremenu nismo svi izgubili razum. Mislim, hoću ohrabrivati ljude koji misle kao ja, a koji se često osjete onako nesigurno i malodušno. I meni stalo do tih ljudi. I volim kad me zaustave na ulici i kad mi nešto lijepo kažu. Ali kažem, jednako tako mi je važno, jednako tako doživljavam i tu netrpeljivost, doživljavam nekim priznanjem, to dovikivanje tih ljudi koji me ne mogu podnijeti.
Mislim, ja sam se zapravo borio i za, i za njihovo dovikivanje. Ja sam se, to je meni, to je na određen način meni priznanje mog rada. Kad kažete borili ste se, za što se borite? Vi ste jednom rekli da je život vječna borba. Da, borim se za normalnost, borim se da ljudi budu dobri jedni prema drugima, da borim se protiv mržnje, netrpeljivosti, borim se protiv nasilja. Ima li toga manje ili jednako ili sve više prema vašem mišljenju kad govorite o mržnji, o nasilju? Pa meni se čini da je sad recimo situacija nešto bolja nego prije 3-4 godine. Negdje mi se čini da smo se nešto popravili od vremena kad su neki ljudi nosili neku četničku kapu Mirjani Rakić. To recimo bilo dosta onako... To je bio vrhunac prema vašem mišljenju? Pa meni se čini da je to bilo baš najgore vrijeme. Onako kad su došli nekoj vrlo pristojnoj ženi i plašili je s nekim... To mi je bilo možda najgori trenutak. Sad se vraćam na to, imali možda i Plenković zasluge zato, iako ste rekli da nije on puno nešto napravio prema normalizaciji HDZ-a, ali ovo se događalo za vrijeme dok je Karamarko vladao HDZ-om. Evo sad se ipak ne događaju takve stvari baš. Pa ja ne vidim baš da je Andrej Plenković imao neku zbilja hrabru, humanu gestu. Mm-hmm. Da je on nešto ozbiljno popravio HDZ. Mislim, zanimljivo mi je gledat kako se zapravo niko se od političara nije zauzeo za ovu dvojicu muškaraca, gej... Istospolni par koji želi udomiti troje djece. Mislim, vi ste rekli da je to hrabrije od Oluje i Vukovara. Zašto? Pa meni je to velika hrabrost. Mislim, udomljavanje djece, ovdje ne govorimo o posvajanju, ovdje govorimo o udomljavanju. To je... Ja iskreno to ne bi napravio. I ja nemam hrabrosti za to. Riječ je o domskoj djeci koja su možda i odrasla. Da, to su nekva domska djeca. To su nekva djeca iz razvorenih obitelji. Oni su nepovjerljivi. Oni su ranjeni. Oni su odrasli u nekoj bijedi, alkoholizmu, u kriminalu često. I mislim, to da će neko uzeti to dijete u svoju kuću i odgajati ga, i dati mu dom i slamat taj to nepovjerenje prema ljudima i trudit se popraviti to neko ranjeno dijete je za mene nekakav čin dobrote koji je negdje sam vidio nekakav dokumentarac o udomiteljima, sam gledao i neko je imao natpis na autu: ja sam udomitelj, koja je tvoja supermoć. Mislim, biti udomitelj, to je stvarno supermoć. Da. Ali evo, da, sami ste rekli, zapravo tu vlada nije ništa učinila, nego im je na kraju sudstvo, Ustavni sud dao za pravo. Nastavit ćemo. Da. Nastavit ćemo i dalje. Još jedan predah, poštovani gledatelji, ostanite uz Pressing. Večeras u Pressingu, Ante Tomić, pisac i novinar, ne košarkaš. Glumac Leon Lučev neki dan izazvao puno kritika jer je na svom Facebooku napisao o tome kako se osjeća kao Jugoslaven, jer kaže dobiva nagrade i nastupa u svim tim republikama bivše Jugoslavije, jedino nije dobio nagradu u Makedoniji. Vi ste isto jednom rekli da se osjećate kao jugoslavenski pisac i novinar.
Kako gledate na to? Evo, možete prokomentirati njega i što ste vi po tim mislili i općenito da je to nešto, nekakav tabu u Hrvatskoj uopće spominjati bivšu Jugoslaviju. Uzgled, ja mislim da je čak Leon Lučev hrvatski branitelj. Da, bio je pripadnik Šibenske. Čak smo otkrili da ima, da je ratni vojni invalid. Aha, dobro. O, ništa neočekivano. Ma ne, znači, meni je to grozno zato što uopće razgovaramo o tome. Mislim, ako se čovjek osjeća kao Jugoslaven, kao što recimo i Rade Šerbeđija osjeća kao Jugoslaven, zašto ne bi osjećao kao Jugoslaven? U čemu je problem? Mislim, zašto... mislim, to je užasno diktatorski. Užasno je, zapravo je diktatorska želja da svi budemo jedni, da svi budemo isti. Zašto? Ali što bi danas bio Jugoslaven kad Jugoslavije nema već 30 godina? To se možda logično pitanje postavlja. Pa čuješ me... I onda mnogi misle da netko želi obnoviti Jugoslaviju. Ma kako bi on obnovio Jugoslaviju? Mislim, Jugoslavije nema 30 godina i ne postoji nekakva želja da se ona obnovi. Ne postoji nikakva ozbiljna politička snaga koja bi na tome radila. Mislim, to je potpuno budalostvo o tome govoriti. Mislim, ali mi možemo govoriti o nekom intimnom osjećaju. On se osobno osjeća da pripada nekom prostoru. Ja se tako vrlo često osjećam. To znači, ne govorimo u smislu etničke pripadnosti, nego u pripadanju nekom kulturnom prostoru. Na pa što mislite? Pa nekom kulturnom prostoru. Mi pripadamo nekom jednom jeziku. Jer to jest jedan jezik. Ja sam potpisao sa velikim veseljem onu deklaraciju o zajedničkom jeziku. Mislim, mi vrlo smo slični. Mislim, i posebno u ovom kraju, recimo Hrvati i Srbi, gdje se ono dodiruju, recimo u ovom prostoru, naravno neko iz Vojvodine i neko iz Zagorja, ljudi iz Zagorja i ljudi iz Vojvodine se, recimo iz Šumadije, se jako razlikuju. Ali tamo gdje se Hrvati i Srbi dodiruju, to je nekakav prostor... Pa evo, Imotski može biti. Dalmatinska Zagora, Hercegovina, Lika. Da. Oni su vrlo, vrlo slični, mislim. Mm-hmm. Teško je reći koji su. I to su, što je posebno apsurdno, obično najveći nacionalisti i najnepomirljiviji prema drugima. Što bliže žive jedni s drugima. Da. Ali ozbiljno, ako... Bilo rješavanje posljedica rata. Moje knjige ili moji novinski tekstovi ili filmovi za koje sam pisao scenarije se savršeno dobro razumiju i u Srbiji i u Bosni. I negdje ja sam shvatio da je to nekakav prostor u kojem ja normalno funkcioniram. U smislu da postoji tržište u kulturi, ako tržište, ništa. Da, zajedničko. No dobro, to je sad logika nekakve kulturne razmjene zajedničkog ili sličnog jezika, kako tko ali, želi. Mislim, ali to da se on tako osjeća, to ne ali, znači da će on praviti državu. Mislim, uopće ja mislim da je to, ja ne bi nikad pravio državu. Uh-huh. Meni je to užasno kriva ambicija. Imam pametnije stvari u životu raditi od pravljenja države. Mislim, ti desničari mogu biti mirni. Ja nemam nikakve namjere i jednako tako sumnjam da je Leon Lučev sumnjam da ima namjere obnavljati Jugoslaviju. Bi li zapravo to bio manji problem kad bi se riješili ta ratna pitanja? Još uvijek je puno ljudi istraumatizirano na svim stranama, dakle, i na neki način čini se da političari koriste to s vremena na vrijeme, pa vidimo, odnosi sa Srbijom su zapravo zaleđeni. Tamo je Vučić, bez obzira što je došao u posjet Kolindi Grabar-Kitarović, vidjeli smo da se nikakav problem nije riješio, da je ona tu trpjela poslije kritike desnice, on to iskoristio na svoj način, ali ti odnosi su nekako zaleđeni. Ma znate šta, ja mislim da ljudi su traumatizirani zato što žele biti traumatizirani. Oni žele silno biti uvrijeđeni i žele stalno potpirivati tu mržnju i govoriti kako su rane još svježe. Mislim, nakon 25 godina
nakon 25 godina, ja mislim da je stvar naprosto u tom, u ljudima koji ne žele normalne odnose. Vi imate prave ratne stradalnike, kao što je recimo Bojan Glavašević, koji je vrlo pomirljiva i normalna osoba. Mislim, ako želite, ja mislim da najprije moramo imati želju da stvari budu normalne. I tada stvari mogu biti normalne, ali stvari u tome što ljudi naprosto, oni su spojene posude, ti nacionalisti. Uh-huh. Oni uvijek jako ovise jedni o drugima i zapravo ti žestoki Hrvati uvijek rade u prilog žestokih Srba. I oni su zapravo jako povezani ali moramo se najprije suprotstaviti tom forsiranju neprijateljstva. Stigla su nam na mail i dva pitanja naših gledatelja, pa evo, u stvari Lida Sakač ili Šakač nema pitanje, nego vam zahvaljuje na svakoj kolumni. Bezbroj puta si me nasmijao, hvala Bogu na tvom smislu za humor i tvom zdravom razumu i na tvojoj hrabrosti. Dobro je da te ima, čuvaj se. I meni je bilo predivno slušati Josipu Lisac u izvedbi himne. Ali imamo jednu kritiku, Mirna. Kaže, plitki humor o zaštiti prirode u Tomićevim kolumnama nije nimalo plemenit. Ismijavaju medvjede, Modro jezero, zaštićeni krajobraz. Priroda je tiha i treba je braniti. Je li svjestan toga? Uopće se ne sjećam da sam ismijavao nešto očuvanje prirode. Pitanje je kako je razumjela gledateljica vašu kolumnu. Možda sam u nekoj kolumni pogriješio. Ako jesam, ispričavam se. Važna vam je priroda da to onda... Da, važna mi je priroda. I ova... Da, svakako mi je važna. Klimatska politika, zaštita okoliša. Da. Vjerojatno jesam negdje. Možda pogriješio ili me pogriješio shvatilo. Ne mogu se sjetiti kad sam to tako. Ali evo, rekli ste zapravo da pišete za ljude koje želite ohrabriti, no zapravo vaš stil je uglavnom satira, uglavnom humor. Koliko vam je važno na taj način pisati, koliko puno zapravo pišete, ali koliko često pronalazite inspiraciju u ovoj našoj vrlo bogatoj političkoj svakodnevici? Pa jako mi je važno ako uspijem nasmijati čitatelja. Mm-hmm. I to, taj humor je uvijek jako, on je, to sam puno puta spomenuo, humor je vrlo ljekovit. Humor, onako, taj nekav dobar osjećaj, to neko veselje kad vas ispuni, taj humor je obično, ja ismijavam neke ljude koji su moćni, neki ljude koji su moćni, opasni, koji onako su gospodari naših života. I to kad se suprotstavite nekom moći, to je neko nasilju, kad se suprotstavite, to je ono, uvijek je to dobro kad napravite od tog nekog strašnog čovjeka napravite. Ali koliko je teško biti strašivo, duhovit? Teško mi je to biti. Jer vi koliko, dva put tjedno imate kolumnu u Jutarnjem, Slobodnoj Dalmaciji, dakle to je prilično velik ritam pisanja, a uz to da ne spominjem neke dugoročne projekte. Da. Pa je, ali je, mislim, teško sve raditi, ali nekako uvijek on tam to je moje zanimanje, ljudi rade i puno strašnije stvari da bi preživjeli. Kako izgleda taj proces? Gdje pišete? Koliko vam treba? Pišem vrlo često u kafiću. Znači nije neka izolacija, tišina, samoća, noć? Nije. Mislim, u trenutku kad ja počnem pisati, ja sam sam sa svojim tekstom. Mm-hmm. Mogu pisati bilo gdje. Mogu pisati u kafiću, u hotelskom lobiju, na aerodromu, gdje god rasklopim kompjuter je moje radno mjesto. Jeste li uspjeli riješiti problem manjka samopouzdanja? Pa ne, ali to je... Rekli ste da vam je čudno kad vam ljudi priđu i da vas čitaju. Valjda
jeste se navikli s vremenom ipak da vas čitaju. Je, ali ja mislim da je normalno ne imati samopouzdanje. Mislim, ja sam čovjek koji ima vrlo nisko samopouzdanje i vrlo se osjećam loše i beskorisno. Ali nekako mi se čini da je bolje, da je to ipak bolje nego imati samopouzdanje. Ko što ga recimo Maras ima. Mislim, da. Mislite na Gordana Marasa? Mislim da. Kad Gordan Maras kaže ja sam spreman biti gradonačelnik, meni je to njegovo samopouzdanje zastrašujuće. Mm-hmm. Mislim, je li on uopće svjestan sebe? Je li on zna koliko bi ljudi glasalo za njega? Mislim, samopouzdanje zna baš onako... Evo, kad ste spomenuli Marasa, kako gledate na ambiciju Davora Bernardića da bude idući hrvatski premijer? Pa ja mislim, to ti ljudi, kažem vam, ja se jako... Malo vam je sad da. Teško uopće složiti rečenicu. U čemu je problem? Ne znam. Ja mislim da je... Da, makar sam ja glasač nekakve ljevice i ljevičar, ja nikad u životu ne bi zaokružio Davora Bernardića. I neko mi je zastrašujuća pomisla da bi Davor Bernardić mogao biti premijer. Je više zastrašujuća nego da ostane Plenković? Pa ne znam šta bih rekao. Dobro. Na samom smo kraju emisije. Spremate li neki novi roman, možda scenarij za film? Tu ste dosta uspješno sa Rajkom Grlićem, više puta surađivali. Sa Rajkom Grlićem ponovo sad radim jedan scenarij. To je negdje smo na sredini tog posla. Hoće biti opet nešto ozbiljno kao Ustav Republike Hrvatske ili komedija? Pa, bit će ozbiljan. Nešto smo počeli, smo se zaigrali sa jednom Krležinom, sa jednim Krležinim romanom, Na rubu pameti. Međutim, išli smo ga osuvremeniti, staviti u današnje vrijeme. I onda smo još počeli uvoditi neke motive, tako da smo na kraju smo se dosta udaljili od tog izvornika, tako da to više ne, to će biti samo nadahnuto. Sad je faza pisanja scenarija. Da, sad je faza pisanja scenarija. Ovih dana sam upravo završio jednu dječju priču. Prvi put u životu sam napisao dječju priču, tako da ću negdje, sad to ide na ilustriranje. I to će negdje, ja mislim, potkraj ljeta izaći. Jeste li i dalje vječni optimist, kako ste rekli? Pa jesam. S obzirom na sve što se događa u svijetu i u Hrvatskoj. Pa, trudim se imati, sakupiti snage, smijati se, to mi se čini jako važno. Ne onako, ne po tom duhom. Razvedriti sebe i druge, je li? Polazi li vam to za rukom? Ne mislim na kolumne, nego i ovako. Pa ja privatno nisam baš jako duhovita osoba. Mnogi pisci i glumci, komičari koji nasmijavaju biti... publiku, privatno nisu takvi. Da, i znaju biti čak i vrlo depresivni. Da. Da. Meni je to potpuno normalno, zato jer to jest nešto, čudno je to. A vjerujete li u romantiku, jer napisali ste da nije u životu kao pjesma Miše Kovač. Da. Kako je vaše iskustvo, imate li tu vjere? Pa ne znam, mislim, ja volim pisati takve priče. Uh-huh. Mislim, svaka moja priča... Volite happy end, jel? Da, volim happy ende i zapravo ja mislim da svaka priča mora biti ljubavna priča. Može ona biti politička priča, ona može biti krimić, western, ne znam, ali negdje uvijek mora biti ljubavna priča, i to je nešto što ljudi vole čitati, i to je nešto što onako... Ljubav je dakle najvažnija. Da, naravno. Evo, završimo onda s tom porukom. Hvala najljepša. Hvala vama. Bio ovo Ante Tomić. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste pratili još jedan Pressing. Ostanite uz program N1 televizije. Za naše gledatelje u Hrvatskoj donosimo dokumentarac o Aleksandru Vučiću, Vladar, večeras prvi dio, sutra drugi dio. A ostanite i uz program N1 Bosne i Hercegovine. Pratite nas i na našem portalu n1.info.com. Hvala na pozornosti i ugodna večer.